Što je zubni atrius? Stomatološko uklanjanje je postupno nagomilano trošenje i oštećenje zuba uzrokovano kontaktom s drugim zubima. Određena količina stomatološkog iscrpljivanja uzrokovana normalnim procesom jedanja i žvakanja prirodna je zbog mehaničkih sila koje se međusobno suprotstavljaju u normalnoj uporabi količina mehaničkih naprezanja koja se suprotstavljaju zubima postavljaju se jedna na drugu tijekom normalnog žvakanja vrlo je mala u usporedbi sa stresom koji može biti uzrokovan čimbenicima kao što su čeljust stezanje, brušenje zuba ili drugi uobičajeni pokrati koji nisu dio normalne funkcije zuba, ozbiljnije iscrpljivanje ponekad nastaje zbog naprezanja na zubima, a to može dovesti do ozbiljnih oštećenja zuba. Kvarenje zubi nije ekvivalentno stomatološkom iscrpljivanju, karije se odnosi na kemijsko oštećenje zuba uzrokovano otpadnim proizvodima bakterija ili zubne erozije, što je šteta od drugih kemijskih izvora, kao što su kisela hrana ili pića. Također se razlikuje od zubne abrazije, koja se odnosi na oštećenje zuba uzrokovano trenjem s hranom ili drugim predmetima smještenim u ustima, kao što je četkica za zube. Ovi izvori oštećenja mogu se pojaviti zajedno sa zubima, što rezultira većim oštećenjem. Najčešći uzrok zuba je bruksizam ili brušenje zuba. Većina ljudi s vremena na vrijeme doživljava bruksizam, kao kad je pod stresom, bez ozbiljne štete. Kod nekih ljudi bruksiza može biti čest i dovoljno ozbiljan da bi na kraju mogao uzrokovati značajno iscrpljivanje. Problematični bruksizam je uobičajeno ponašanje koje bolesnik nenamjerno inicira i obično ga ni ne poznaje. U većini bolnicima, većina štete od zub se događa dok je suferer je zaspao, i bruksizam tijekom waking sati je pokrenuti od strane fizioloških ili podsvijesti trigers. Bruksizam ima više uzroka. U mnogim slučajevima, to je psihološko, koje se javlja tijekom razdoblja stresa ili tjeskobe. Također može biti uzrokovana alergijama ili nekim medicinskim stanjima, kao što su probavni poremećaj. Kada navika postane ukorijenjena, može se nastaviti čak i nakon što izvorni uzrok više nije prisutan. Stomatološko iscrpljivanje u početku istroši tvrdi vanjski materijal zuba, caklinu. Ako je iscrpljenost dovoljno jaka, na će se nositi kroz caklinu kako bi se izložio ranjivi dentin ispod, koji podupire strukturu zuba. Slabi dentin brže podliježe daljnjem oštećenju. A ako unutrašnjo zuba nije zaštićena popunjavanjem rupe u caklini zuba, daljnje trošenje može brzo uništiti izloženu unutarnju strukturu zuba, što rezultira lomom zuba ili propadanjem.